Denis Dilberović vrijedno trenira tijekom cijele godine, a njegov nedavni uspjeh u Austriji samo je dokaz predanog rada i truda. Dilberović, kao i ostali sportaši, više ne trenira, a ističe. Ovo nam je biti lekcija da shvatimo koliko smo mali i nemoćni pred Bogom i smatram da se moramo svi mijenjati. Naravno, žao mi je svih žrtava virusa, evo sad i potres u Zagrebu. Znači, ljudi gube živote, gube stanove, gube poslove i stvarno jako mi je žao svih tih žrtava. Dodao je kako prati uputstva civilne zaštite te kako je važno da se u što kraćem roku virus prestane širiti. Obzirom da Dilberović radi s dosta sportaša, evo na koji način u ovim trenucima obavlja posao trenera. Ja ih nazovem na mobitel, počnem poruku i isplaniram plan i program treninga, što trebaju odraditi za taj dan, ko naravno hoće. Međutim, nekim ljudima koji treniram je dobro došlo da se malo odmore od mene, tako da mi vjerojatno ne žele ni čuti ni vidjeti, ali dobro. Dilberović je istaknuo kako provodi dane, ali za promjenu da se malo više druži s obitelji. Znači, malo gledam televiziju, igram na karata sa svojima, igram video igrice. Ko pravi dječak? Na kraju krajeva malo i popričam sa mojima jer nisam odavno prije kad bi radio. Znači, čim završio s poslom, odmah bi nešto pojio, svi visimo na mobitelu i to je tu. Sam se počeo malo družiti, tako da u svakom zlu neko je dobro. Promjena životnih navika utjecala je na sve, a posebno na sportaše poput Denisa Dilberovića.